Dragi prijatelji, dobrodošli u našu seriju proučavanja Biblije Božji plan za čovjeka. Ovo je 18. lekcija. Ako ste gledali našu prethodnu 17. lekciju, onda smo vidjeli kako niko neće imati vječni život dok se ne dokaže da ga je dostojan. Neki su se dokazali dostojnima u ovom životu. Riječ je o dvije grupe. Oni koji su živjeli prije Krista, znači od Abela pa sve do najvjerojatnije Ivana Krštavatelja. A dakle, ostali će biti onda nakon njih, dakle, druga grupa, to smo mi, klasa crkve ili klasa Kristove zaručnice ili nevjeste. Dakle, a ostali će biti ispitani u budućnosti. Jel? I dakle, oni koji se naravno dokažu dostojnima će dobiti vječni život. I za sam početak, vas molim da otvorimo evo zajedno Isusove riječi iz Evanđelja po Ivanu, 5. poglavlje, 28. i 29. redak. Znači, Evanđelje po Ivanu, 5. poglavlje, 28. i 29. redak. Tu smo zapravo taj tekst koristili prošli puta, gdje naš gospodin kaže: ne čudite se tome, jer dolazi čas u koji će svi što su u grobovima čuti njegov glas, te će izaći. I sad zapazite, prva klasa, koji su činili dobro na uskrsnuće života. Tu spadaju dvije klase, znači predkršćanski sluge Boži, koje se u Bibliji naziva drevnim dostojnicima, oni će biti kneževi na zemlji, znači vidljivi predstavnici Kristovog duhovnog kraljevstva. I dakle, druga grupa jesmo mi, klasa crkve, koji ćemo naravno izići kroz prvo uskrsnuće, jel? Na najviši nivo postojanja. A dalje kaže, vidite, veli, a koji su činili zlo, Šarić prijevod kaže, na uskrsnuće suda. Mi ćemo naravno sada usredotočiti na, dakle, prvo uskrsnuće, to je tema ove 18. lekcije, prvo uskrsnuće. Znači, to se odnosi na ovu prvu skupinu, to jest prve dvije skupine, ali i naravno samo jedna od njih uskrsava kroz prvo uskrsnuće, to je, vidjet ćemo, klasa crkve, odnosno Kristove nevjeste ili zaručnice. Dakle, to su oni za koje Isus rekao da su činili dobro i da će izaći na uskrsnuće života. Dakle, naša tema je prvo uskrsnuće. Apostol Pavao je u prvoj poslanici Korinčanima, 15. poglavlje, 16. do 18. redak, napisao da ako nema uskrsnuća mrtvih, tada su i kršćani propali u smrti. To znači da sva nada u život nakon groba ovisi o tome da se mrtvi vrate u život kroz uskrsnuće. Ali neće svi mrtvi biti uskrsnuti u isto vrijeme, niti na isti stupanj života. Po uskrsnuću će nekima biti data duhovna tijela, a nekima ljudska tijela. Moram da se zajedno u to uvjerimo, da je to stvarno učenje Biblije. Evo, možemo otvoriti prvu poslanicu u Korinčanima, 15. poglavlje, znači to je poglavlje o uskrsnuću. Znači, prva poslanica Korinčanima, 15. poglavlje. U 38. retku čitamo, dakle 15.38, kaže: a Bog mu daje tijelo kakvo hoće, i to svakom sjemenu svoje tijelo. Onda reci 40 do 42. Kaže: postoje i nebeska tjelesa i zemaljska tjelesa, vidite. Ali je jedna slava nebeskih, a druga slava zemaljskih. Jedna je slava sunca i druga slava mjeseca i druga slava zvijezda, jer se zvijezda od zvijezde razlikuje u slavi. Tako je i uskrsnuće mrtvih. Sije se u raspadljivosti, a uskrsava u neraspadljivosti. Ali vidite, postoje, dakle, u tom uskrsnuću će biti, znači, i zemaljska tjelesa za jedne, a za druge će biti, dakle, nebeska tjelesa. Jel? Oni koji po uskrsnuću prime ta nebeska tjelesa ili duhovna tijela, prema 1. Petrovo i 1. poglavlje reci 3 do 5, naslijedit će nebeski dom. To su Isusovi sljedbenici.
koji nadahnuti ili inspirisani nebeskim biblijskim obećanjima misle na ono što je gore. I hitaju, kao što Pavle kaže u Filipljanima 3:10-14, hitaju k cilju, k nagradi nebeskog poziva Božijeg po Kristu Isusu. Apostol Pavao je ovdje u prvoj poslanici Korinčanima u 15. poglavlju, u 23. retku, znači prva Korinčanima 15:23, Isusove sljedbenike zajedno sa njim opisao kao prvine uskrsnuća. Znamo da su vjerni sljedbenici gospodara uključeni u tu klasu prvina. Kako? Pa zato što su i apostoli Jakov i Ivan svjedočili o tome. Možemo zajedno to, molim vas, vidjeti. Evo, ako otvorite Jakov, prvo poglavlje 18. redak, znači apostol Jakov, ima svoje svjedočanstvo u tom pravcu, znači Jakov, prvo poglavlje 18. redak, pogledajte kako on nas ovdje opisuje kao Isusove sljedbenike. Kaže, po svojoj volji, znači naš nebeski otac, Jehova Bog, po svojoj volji začeo nas je riječju istine, da budemo, zapazite šta piše, posebna vrsta prvine njegovih stvorenja. I apostol Ivan, rekli smo također da je svjedočio u tom pogledu, volimo Otkrivenje, 14. poglavlje, 4. redak, znači Otkrivenje, 14.4. Zadnji dio retka je važan za ovu našu temu. Kaže, oni su, znači sljedbenici Janjeta, oni su, kaže, otkupljeni od ljudi, i sad zapazite šta piše, prvine Bogu i jaganjcu. Jedan od razloga u božanskom naumu zašto se vjerne sljedbenike gospodara uzvisuje na duhovni nivo postojanja je taj da bi mogli vladati s Kristom u njegovom tisućugodišnjem kraljevstvu. Zato se za njih kaže da su prema Otkrivenju 20. poglavlje 6. redak dovedeni iz mrtvih u prvom uskrsnuću. To malo stado koje treba, dakle, primiti tu uzvišenu poziciju ili položaj u kraljevstvu, biti će podignuti na najviši nivo duhovnog postojanja koji se u Bibliji naziva prema 2. Petrovoj 1.4 božanskom prirodom. Božanskom prirodom. Oni trebaju primiti besmrtnost. Evo, ako se vratimo na 1. Korinčanima 15. poglavlje, upravo u 54. retku čitamo o tome. Znači, prva poslanica Korinčanima, 15. poglavlje, 54. redak, kaže, a kad se ovo raspadljivo zaodjene neraspadljivošću i ovo smrtno zaodjene besmrtnošću, vidite, tada će se ispuniti besjeda koja je zapisana, pobjeda je progutala smrt. Put koji vodi k tom ogromnom visokom uzvišenju sa Isusom, put je žrtvi i patnji. To je put koji nije ugodan tijelu, ali će njegov kraj biti slavan za sve one koji budu bili vjerni do smrti. Božja milost i snaga posebno su darovani onima koji hode tim uskim putem žrtve i svatko od nas će vam to posvjedočiti iz svog vlastitog iskustva. Biblija nam jamči da ista ona moćna sila s kojom je Isus bio podignut iz mrtvih djeluje u korist svih njegovih vjernih sljedbenika. To je istina u sadašnje vrijeme kada polažemo svoje živote kao žrtvu i biti će tako, kao i u Isusovom slučaju, istina kada nas ta božanska moć podigne u uskrsnuću daleko iznad svakog stvorenja u svemiru. Možemo zajedno čitati o tome u poslanici Efežanima u prvom poglavlju, recima 16-23. Znači, Efežanima prvo poglavlje, reci 16-23. Kaže Pavao, pod nadahnućem, ne prestajem zahvaljivati za vas
i spominjati vas u svojim molitvama, da vam Bog, Gospodina našega Isusa Krista, Otac slave, podari duha mudrosti i otkrivenja u spoznavanju njega, prosvijetli oči vašega razuma, da uvidite kolika je nada u njegovom pozivu i koliko je bogatstvo slave njegove baštine u svetima i koliko je, kaže, prekomjerna veličina njegove snage prema nama koji vjerujemo, po djelovanju njegove silne snage koju je proveo u Kristu kad ga je uskrsnuo od mrtvih i posijao sebi s desna u nebeskim prostorima, iznad svakoga poglavarstva i vlasti i moći i gospodstva i svakog imena koje je imenovano ne samo u ovom svijetu, nego i u onomu koji dolazi. I svemu je podložio pod noge, a njega je dao da bude glava nad svime u crkvi koja je njegovo tijelo, punina onoga koji ispunjava sve u svime. Boži plan za vjerne sljedbenike gospodara zaista je veličanstven i nadahnujuć. Dajmo hvalu našem nebeskom Ocu punom ljubavi, koji nas je pozvao tim nebeskim pozivom. Nastojmo biti vjerni iz dana u dan. Evo, zaključili bi ovu lekciju čitajući tekst iz Evanđelja po Luki, 9. poglavlje, 23. redak. Znači, Evanđelje po Luki, 9. poglavlje, 23. redak. A svima njima je govorio, dakle Isus, ako tko hoće ići za mnom, neka se odrekne samoga sebe i neka svaki dan uzme križ svoj i slijedi me. Više informacija o ovoj temi, vezano je znači za prvo uskrsnuće, se može naći u takozvanom petom svesku studija Svetog pisma, koji se naziva Pomirenje između Boga i čovjeka. Trenutno je taj svezak u procesu prevođenja, znači još uvijek nije tiskan. Veliki dio sveska je preveden, možete ga naći u PDF formatu na našoj web stranici, no međutim, dakle, još uvijek je u tijeku prevođenje, dakle, tisak očekujemo negdje početkom iduće godine, nadamo se iduće godine da će izići taj peti svezak sa obilje zanimljivih informacija. Dakle, do tada, evo, zaključimo ovu lekciju sa jednim malim sažetkom. Dakle, jedino će oni koji će izaći u prvom uskrsnuću primiti slavu i čast i besmrtnost. Hvala vam na pažnji.